Koje god strane danas bacite pogled na Kupres, gradske vidike otvorit će vam crkva Svete obitelji sa svojim visokim tornjevima. S Kupreške visoravni doimlje se kao da su niknuli iz zemlje tko zna kada, no zapravo su vrlo mladi. Župa Kupres najmlađa je u vrh Bosanskoj nadbiskupiji. Korijeni kršćanstva puno su ondje stariji. 3 kilometra dalje od Kupresa proteže se župa Otinovci. Upravo tu su tragovi ranog kršćanstva. Ondje u Vrilima bosanska kraljica Katarina podigla je crkvu Presvetog Trojstva. Bila je to Klementinska crkva iz doba pape Klementa, koji je bio 4. papa iza Svetog Petra. Papa Nikola V. na dan 18. lipnja 1447. daje poseban blagoslov, ali i privilegiji da svi oni koji hodočaste na to mjesto u crkvu Presvetog Trojstva koja gradi pobožna kraljica Katarina od Bosne, da imaju poseban, dakle, kao hodočasničko mjesto privilegiji gdje posebne milosti imaju kao hodočasnici. Dakle, od 1801. egzistira kao župa, a onda pomalo sve većim brojem stanovništva ona se organizira kao područje, a onda i dijeli se župa, tako da se od nje odjeljuje župa Suhopolje. 1947. osnovana je i druga župa od župe Suhopolje, to je Rastičevo, tako da vam na tom području postoje 3 župe. Otinovci, Suhopolje i Rastičevo. Uz današnju crkvu Svetoga Ivana Krstitelja u Otinovcima vide se i arheološki ostaci ranokršćanske bazilike, ali i temelji krstionice i krsnog zdenca u kojem su se uranjanjem uvodu krštavali tadašnji kršćani, vjerojatno iz ilirskog plemena Delmata, koji su njegovali latinsku kulturu. Inače, to područje obiluje izvorima bistre vode, mještani kažu da ih ima 350, a jedan od njih je i pred župnom kućom. U Otinovcima je danas 68 obitelji sa 150 župljana. U župi Kupres je pak 680 obitelji s 2234 župljana. U razgovoru s članovima pastoralnog i ekonomskog župnog vijeća saznajemo kako se danas živi na Kupresu, ima li perspektive. Pa s obzirom na ono što je zatečeno 94. kad je se, u stvari 95. su se vratili civili, i kad se zgarišta, kad su uglavnom svugdje oko nas bila. Danas vi možete vidjeti da u gradu ima puno finih kuća, finih fasada, da se evo danas je i fin dan, bez obzira što proljeće na Kupresu zna biti sa puno snijega. Bore se, ove godine je zima zakasnila. Same fasade ne čini jedan grad lijepim čini ljudi. Puno bi nam bolje bilo i puno bi se lakše živjelo kada bi bilo još par tisuća stanovnika ovdje, tako da bi se češće čula igra i smijeh djece i sigurno bi privreda bolje krenula i ostalo. Privatizacija je učinila svoje. Ljudi su ostali bez radnih mjesta. Veliki broj mladih nemaju gdje raditi, jer nema radnih mjesta, nema novi proizvodnje, nema, ništa se ne otvara. S time da ljudi mnogi pokušavaju snaći se samostalno, slabo ide, jer u stvari što ide slabo, država nam je kakva je, nema za mlade, ne vidimo razvoja, ne vidimo da ti ljudi, ali pogotovo opet kupreški čovjek ide van Kupresa, van Bosne i Hercegovine, van Hrvatske, ali se ipak vraća u Kupres. Tako da ima kupreške djece, u stvari omladine, čak u Katru da rade, ali bez obzira oni se vraćaju. Ovdje nikad nikom je ništa nije ostavio. Znači, ni jedna generacija nije ostavila drugu i nešto u nasljeđe, nego svi smo u toj našoj tragičnoj povijesnoj zbilji je morali iz početka stvarati iznova nove kuće, oplemenjivati ovu visoravan. I evo vidite, poslije sve one katastrofe koje smo 92. doživjeli, da smo se digli iz pepela.
Gradnju crkve u Kupresu sanjao je sa svojim župljanima pokojni don Dominik Stojanović još u vrijeme progonstva u Baškoj Vodi. Kupres je oslobođen 1995. godine, a već sljedeće godine civili su se vratili u spaljeni i razoreni grad. Ovdje su tada bile tri župe, dakle Otinovci Kupres, Rastičevo i Suhopolje. Vratili su se sva tri svećenika, međutim naišli su na jednu sasvim novu situaciju. Rekoh, sve je spaljeno, sve je razrušeno, osim tih stanova koji su bili jedini useljivi. Ovdje ćete vidjeti, odnosno mogle su se vidjeti samo ruševine, jedini sakralni objekt koji nije bio srušen jest ova džamija ovdje u samom Kupresu. Zato što oni koji su boravili tu stanovali, kad bi nju minirali, onda bi razbili stakla onih prostora kojim su oni stanovali. I zato je nisu dirali. Radi toga što bi bila kolateralna šteta za njih pomalo neugodna radi toga što su stanovali tu. Međutim, ove druge sve su do temelja srušene. Isto tako sve obiteljske kuće. Sve. Dakle, kad su se vratili, onda je bila prilika, jer su prodavane te stanovi, da kupe te stanove i da se u njih usele odmah po povratku. Srpske vojne snage staru crkvu u Kupresu još na početku rata sravnile su sa zemljom, a povratnici su riječ Božju mogli slušati u maloj montažnoj crkvici. Danas je ona privremeni župni ured, a nova velika moderna crkva počela se graditi 1999. godine prema nacrtu inženjera Josipa Čepurića, Bračanina koji je živio u Sarajevu. Posvećena je Svetoj obitelji, jedina u vrh Bosanskoj nadbiskupiji. Budući da je jedina crkva posvećena Svetoj obitelji, tako važnom elementu poimanja, dakle obitelji, razmišljalo se o tome da bi ona jednoga dana mogla postati svetište. Dakle, vrijeme je pred nama i pokazat će se koliko je to imalo svoj pravi razlog da se ovolika crkva podigne. Zašto ovolika? Mi imamo isti ovoliki prostor dolje u kripti. Crkva je negdje oko 1300 kvadrata, plus kor negdje oko 1500 kvadrata. Ista je veličine dolje i kripta. Ovdje su vrlo posebni vremenski uvjeti. Ako bi imali mnoštvo ljudi, vani vrlo često ne možete upotrebljavati taj prostor, a da ljudi nisu izloženi dosta jakim atmosferilijama, bez obzira da li je to vrijeme, kiša ili možda što drugo, i vjetar je veoma jak, i vrlo bi teško bilo organizirati nešto vani. U Kuprešku crkvu bi tako mogli stati svi Kuprešaci i diviti se njeznoj ljepoti i jednostavnosti, pogledati slike umjetnika iz Srednje Bosne Ante Mamuše iznad oltara ili desno od nje simbolično raspelo bez ruke, jedino što je ostalo sačuvano od stare crkve. Poznato je blagdan Svete obitelji u tjednu Božića 28. prosinca. No kako se Kuprešaci raseljeni diljem svijeta u rodnom kraju okupljaju preko ljeta, Sveta obitelj se u Kupresu slavi zadnje nedjelje u mjesecu srpnju. I upravo je 28. srpnja prošle godine vrh bosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić posvetio crkvu. To svjedoče i križevi na ovih 12 stupova same crkve, kao i ugrađene moći u oltar, moći su blaženog Alojzija Stepinca, biskupa i mučenika koji mi dobro znamo i poznamo. Tako da je za jednu župnu crkvu to ustanovljenje jedne svetkovine koja ima jedan primaran karakter. Tada slavimo i sam dan posvete, ali i patrona crkve, a patron je Sveta obitelj. Crkva je simbol života, a Kuprešac se ne boje života. Marko Batinić, otac je osmero djece. Pa mogu reći je da se osjeća me kao ona udovica dok je Ilija boravio sa njom u taboru. Čini mi se dok je Božijeg blagoslova da ima života, jel? Na kraju krajeva sav svoj život sam me stavio u Božje ruke i ta milost Božja i providnost ne spava, još nije nestala. Ovome se nema što dodati, jednostavno, kad dobre ljude put nanese kroz Kupres, ne trebaju kroz njega proći, već malo zastati, udahnuti svježeg zraka i uvjeriti se kako se za budućnost svojoj djeci bore obitelji u župi Svete obitelji.